Dragi prijatelji, dobrodošli na poljsko trovečerje u organizaciji udruge Zvona i Nari Ode u Ližnjanu. Ideja je da vam u sljedeće tri večeri, s početkom u 19 sati plus minus, predstavimo neka od najzvučnijih i dragih imena književne scene. U subotu počet ćemo, najavit ćemo one najdalje, nastupit će Tomislav Domović i njegova čerka Petra Domović. U petak nas očekuje druženje sa Tanjom Stupar Trifunović, poznata svima, koja je ovdje u svratištu sa svojom čerkom Amelijom. A pozdrav Ameli, a večeras predstavljamo Igora Šipića, našeg staroga Ližnjanca, mogli bi me tako reći. Igor Šipić je posjetitelj svratišta i Ližnjanac već treću godinu zaredom. Sjećam se kako smo prije tri godine dobili jedan e-mail u kojem nam se javlja doktor znanosti koji bi rado istraživao područje Ližnjana i Ližnjanštine i malo kopao po našem i kamenjaru i tražio nekakve arheološke ostatke, budući da mu je to zanimacija. I rekli smo zašto ne. Tako da smo u jednom komadu zapravo dobili odmah i znanstvenika i pjesnika. Pa možda nekoliko wikipedijskih podataka za one koji ne znaju. Igor Šipić, rođen u Sinju 1950. Hrvatski znanstvenik, književnik i pjesnik. Igor je diplomirao ekonomiju na Zagrebačkom ekonomskom fakultetu, ali je onda stekao stupnjeve magistra i doktora znanosti iz područja humanističkih znanosti. Bavi se, popularnim rječnikom rečeno, svezom između geografije, povijesti i mitologije. Igora zanimaju područja mediteranska, dakle mediteranske zemlje. Zanima ga zašto su određeni gradovi nastali upravo na mjestu na kojem su nastali, zašto u Mediteranu, ali uopće u Europi imamo po nekoliko Troja, na primjer, kakvo značenje ima Nimsko zaleđe i Zadarsko zaleđe u razvitku ne samo hrvatske kulture, nego i evropskih civilizacija. No, večera smo ovdje da vam predstavimo jednog pjesnika i jednu poemu. Radi se o širenjima. Igore, dobro večer. Širenja su zapravo nastala prošle godine u Ližnjanu, jer to je istina? Da, evo prije nego govorim. Dobro večer još jednom svima. Drago mi je da ste došli u ovako velikom broju. Nadam se da će sutra moji kolege imati priliku ponovo vas vidjeti u istom sastavu, ako ne i večer i širen. Da, ja sam po prirodi intuitivac i pišem kad osjetim da mogu pisati. Ne pišem nikad na silu, ne pišem nikad zato što moram pisati, nego jednostavno kad mi dođe onda napišem. Tako se dogodilo prošle godine da sam u dvije noći praktično od 3 do 5 sati, u dvije noći od 3 do 5 sati napisao ovu poemu koju ćete vi sad čuti večeras pored put premijerno. Ona je dakle objavljena negdje u decembru prošle godine, u prosincu, ali do danas nije nigdje predstavljena i meni je osobito zadovoljstvo evo da je baš mogu večeras predstaviti ovdje u Ližnjanu. Biće mi drago. Večeras je ideja da čitamo cijelu poemu, tako da ćemo čitati tri puta u razmicima od oko 7 minuta. Otprilike, nadam se da će vam biti vrlo zanimljivo. U njoj Igor iznosi sve svoje preokupacije i lirske, ali i znanstvene. Evo, zanimljiva je sama knjižica i u grafičkom smislu. Ovo su slike upravo iz svratišta, znači naši ližnjanski mravi. Igore, zanimljivo je bilo zapravo dijeliti vaš entuzijazam oko nastajanja te poeme. Sjećam se prošle godine, vi kažete, sve je nastalo u zapravo jako kratkom vremenskom periodu, gotovo se izlilo iz vas. Međutim, da bi nastala knjiga, treba puno rada.
Da bi knjiga došla do publike, treba isto tako puno rada. Ali da bi do tog izljevanja došlo, treba provesti najmanje 2 godine ili 2 puta dođi po mjesec dana u određeni prostor i okupirati se određenim idejama prije nego one dobiju oblik poeme. Po čemu su širenja vama značajna i zapravo da nas pripremite prije čitanja na što moramo obratiti pažnju? Evo, mislim da prije svega na tu, ja bih rekao, širinu asocijativnosti. Dakle, cijela poema je pisana na jedan vrlo specifičan način, uglavnom asocijativno, sa metaforom koja je jako, jako erotizirana. I evo sad sam pričao sa kolegom pjesnikom, također ližnjanskim pjesnikom, koji kaže da je sad, evo u ovih godinama napisao jednu ljubavnu zbirku, pa onda ja mislim da sam ja još mlad, da mogu pisati ljubavnu poeziju. Kako, to je Žuta šatirana ruža, Josipa Pipaškinića. Da. Dakle, evo samo da se posjetim, ja sam sebi neke stvari notirao, ne zaboravim. Dakle, meni je bitna za inspirativan taj moj stav prema poeziji. Meni je u ovoj knjizi naročito zanimljiva ta slojevitost, asocijativnost, kažem. Zatim svojevrsno pisanje u križ, kako sam ga ja nazvao, i po širini i po dužini, dakle možemo ga opet staviti u onaj moj geografski kontekst, dakle i meridijane i paralele. A svjetlište je uvijek tamo gdje sam ja, u tom trenutku, u tom času sa svojom mišljom. Dakle, to je taj postupak o kojem govorim. Zatim sam želio na neki način testirati i izdržljivost rečenice. Jer poema je pisana gotovo u jednom dahu, u jednom nizu, sa prekidima, ali sam nastojao da se taj prekid naravno ne osjeti, da on bude u jednom kontinuitetu i da ta cjelina na kraju dobije stvarno onu kompaktnost koju onoga poema mora imati. Ili, dakle, kako bi rekli ono građevinskim jezikom, da bude armirana i željezom i onim betonom. Evo, dakle, želio sam pokazati zapravo kako jedna apstrakcija može navući na sebe određeni broj odgovornosti. Dakle, kad kažemo apstrakcija, mi u svakom detalju, ako pogledamo evo i ovu izazovnu naslovnicu, mi stvorimo sebi određenu predodžbu i možemo je doživljavati kao apstrakciju. Ali je zato vrlo bitno kako ćete u tom svom jeziku, u tom svom rječniku pronaći izlaz iz te situacije, da biste približili, naravno, čitatelju ne samo sebi, nego apsolutno prije svega čitatelji. Ajmo onda poslušati prvi krug tih lirskih meridijana i paralela. Igor Šipić, poema Širenja. Potoci teku kroz šume, tamo gdje još nitko hodao nije, tvrđe od tvojih stopala. Potoci su stvarnost koja se ne da izbjeći u nepoznatoj zemlji, jer žubor koji se razbija u stijene samo je dio oklopa tvoje nježnosti. Zato me ne varaj s prirodom, raširi se i preskoči te vode u mojim mislima. Uskoro će krenuti ledenjaci finskih fjordova i mi više nećemo znati jesu li to munje pobjegle oblacima ili se zime ukopane u svojim rovovima potucaju svijetom. Jesmo li bili više od slanička nošenog kraljevstvima gubljenih godina ili se to raširenost sela na ništa od svojih prokoskanih minuta. Pokazala si kako izgleda grad pod svjetlom hijena što tapču na kozmičkim crnim rupama tražeći zadovoljštinu u rukama usreptalih fizičara. Snažnu pragnu slobode kojom pokoravaš svijet gladnih usta, što se šire iznad morskog života, kao špilja
koja otvara svoja vrata da bi ispljunula prapovijest, a onda se vratila razdoblju mirovanja. Imaginacija rasporučene mase splete okolnosti, polumračja i osunčanosti sveg živog u neživu klancu kroz koji prolazi nož umjesto rijeke, jer rijeka oteže s krajem, a pritkost razuzdava nepokolebljivost trenutka u kojem si ušao ili si mrtav za povijest protoka. Imaginacija je suprotnost cilj od upiranja kad se na platnu javi mogućnost akta da eskalira u balkanski rat i nastavi se u košnicama punih ledenjaka što na usnama ostavljaju tragove nenagodne poraženje. Imaginacija je opasna za one koji ne poznaju put do vučje jame u kojoj mladi vučići grickaju rimsku razradnost vučice. Oči se tada šire, disanje postaje koprena divljaka što lipte ulaze u stidove. Ulaze u stidove zazivajući slikara i još jedan potez ruke. Raširenost treba suženost jer ona nije samo tučak cvijeta u kojem se kupaju dražesti jutra, ona je mnogo više od poliglota koji ljube sve domovine svijeta. Uskoča je kokula raširenosti koja se ne da širiti tek tako iz dosade ili neznanja. Ako umre Atlantovo more, umreće od prošlih ljubavi, prostije rečeno, smrt će doći iz usta Sene. Ušća su poput pseudonima pisaca, mamci da potištene u tkalačkoj krizi iz doba prvih uništenih strojeva. Uskoča moja, pečat je na tom čelu dok zjapiš prazna i dičiš se svojim kukovima o koje se može objesiti mlade polovice mjeseca. Zaobljeno tada izgledaju kolotrazi noćnih približavanja rimskih puteva što vode u unutrašnju propast carstva. Jer raširenost zahtjeva prolazak kroz jaram Heraklovih stupova posle koji će ocean zagospodariti tvojim malim kopnom. Ne brini za suženost. Ne brini što raširenost nije kapnula i dublje od očnjih kapi kojima odlaziš u napujalost i koja će uskoro izbaciti kamenje, a mulj odnijeti do prve morske filtracije. Tamo ćemo ležati u pjesku, tražiti uzroke daljnjeg širenja svemira. Pa kad ostaneš sama u njoj, kad te spopadne ta gramzljiva širina pod krinkom supa, dohvati slatkovodnu bliskost otočkog jezera, što se sve ne čini mirovanjem u sjaju otuženosti, što ga modrina krade tom strancu među starim dubovima ukošenosti. Samo i sjena dovoljna je da se pokrene sud lakavost, da se pridignu na noge korče pograničnog pojasa što dijele suprotne strane bojišta starog dobrog vaterlo. Tvoje su kosti samljele toliko pšeničnog drna, da se krug sad čini hranilištem ptica, tvoje su oči mjele brašno, da sad ne mogu procijeniti, prelazim li to rukom preko znojna čela, ili se trudim sakriti mekoću kruga. Gle, pogledaj polja, nebo, more, granice, tu raširenost, tvrdoglavost, da će uvijek ostati takva, suzbiti gromkost u potankost, dičiti se mogućnostima pobiranja, klijanja i bujanja, gutanja šumskih jagoda, olovnih kugli, baroknih puškara, mirisa baruta zapaljive kremenjače, kao da su svi ratovi, namaz, zapalačinke, sva tijesta, kaljuže i sjenice. Pogledaj obzor, vidiš li širenje korijena? Samo je okus ostao ustrajan uspavanosti crnih rogova i okova što su nestali s potonulim mlađama. Kad bih posegnuo rukom za tom raširenošću, nestala bi kao paučina na metli smrtnim paukom što se izlomio u svojoj staklenosti.
ta raširenost o kojoj govorim. Paučina u koju loviš sve žive korake beskrajnih noći, ta raširenost, ona je pustinja, ako hodaš od jednih do drugih vrata, ona je sveska u koju staju svi romani koji nemaju završetka. Ona je velika knjiga mudrosti i spoznaje, nešto što neću nikad otkriti na tom ramenu. Sve su topline zbijene u jedno, dok mliječna staza ne okošta, na kožici breskine usne. Lukovi akvadukta ne nose mačeve, laktovi gospodare po svjećenom širi, ranu će zacijeliti izgnanstvo, ali svaki će stupac biti proklet. Širenju nema kraja u svijetu oftalmologa. Kad bi se tako širila sva gradska vrata, vjerojatno bi noćne straže tražile neovisnost, a oni što ulaze ne bi ni pitali za cijenu ulaska. Pred takvim se vratima ne sumnja upoštenje ključara. Tamo sam bio i vidio živo kako se vara na ruletu prošlosti. Ta izdašnost kojom širiš granice posjetanja dala mi nadu da neću biti daleko kad odlučiš primi se čvrsto za peteljku koju sad držiš u ruci i pitaš se kuda, kamo si s nemogućšću. Ta izdašnost nije drugo do vjetro svježeg mora bačenog u lice spremnosti da ne bježim pred tobom, uvučenom u zaplet mnogih znanosti. Tko si, što si znanosti? Kad nisi samo na papiru, zmaj što se diže do svoje muškosti. Korablja bez odgovora, ni na što što strši iz svoje samilosti i čeka trenutak snoviđenja. Ateno, možeš li zaključati Zeusa i pustiti me svojim bogovima da bih ti pokazao sumarnost antičke rose što blješti sjajem idrinih očiju. Na nogama je cijela prošlost. Uzdigla se strast za mojim rukama. Prvi dio poeme zapravo nadahnjuje spojem i mitoloških slika i natruha narativnosti, ali istovremeno i bijega od narativnosti, rekla bih. Uvijek se sjetim Paula Evangelistija, ovdje zna pjesnika američkoga, kalifornijskoga, talijanskoga porijekla, koji je uvijek rekao da dobra poezija ne smije imati naraciju u sebi, da ne smije imati priču. I on i ja smo neprestano mu kontrirali i tvrdili da to naravno ne mora biti tako. Kakav je vaš odnos prema narativnosti, Igore? Koliko metaforičnost jezika oslobađa vas i čitatelja pri obveze pričanja? Pa da, ja se slažem sa svakim mišljenjem i zapravo ja na tom igram cijelu svoju ideju poezije. Jer ona, koliko god je transcendentna, ona na neki način objektivizira stvarnost. E sad, ili ćete s jedne strane preći u naraciju, ili ćete s druge strane preći na stranu metafore. Ja sam jedan od onih koji se drži doista metafore i naracija mi nije baš ovaj bliža strana u kreiranju poezije. Uvod u knjigu su riječi Rifata Salama, egipatskog pjesnika, koji kaže: od početka sam tražio vlastiti pjesnički glas, neovisan o sredini i navadama te velike šume u kojoj vladaju poznati pjesnički glasovi. Moj poetski tekst proširuje se kako bi sadržavao mnoštvo glasova što se prostiru kroz vrijeme i zemljopisne prostore. Sad ću pitati Tomislava i Tanju, koliko su glasovi drugih nužni za nastanak vlastite poezije i koje glasove prepoznajete kod Igora? Ponudit ću jednu suprotnu sliku. Imali smo kolegu slikara u gostima koji kaže:
ne smijem dok slikam gledati slike drugih ljudi. Jer se osjećam pritisnut, jer se osjećam previše na granici da bih nekoga, možda čak i nesvjesno mogao pokrasti. Znači, koliko moramo bježati od glasova drugih, od onoga što smo pročitali, od onoga što smo vidjeli, da bismo otkrili tu originalnu intuiciju u nama i inspiraciju, ili je nužno jednostavno suočiti se s tim glasovima i uklopiti ih u ono što, ono što jesmo mi. Je li moguće uopće razabrati ono što jesmo mi od tih glasova koji nas oblikuju? Tanja i Tomislav, molim da se jave na nabor. Vrlo rado ću odgovoriti na ovo, jer mislim da je to neraskidivo, da utjecaj drugih bez njih je nemoguće stvariti. Ne vjerujem u to, da u neku izolaciju, kad je samo učenje jezika, zatim ta ljepota poezije koju nalazite kod drugih, koja vas zapravo u samom startu privuče i onda vi postajete i gradite sebe kao nekog pjesnika sa nekim vlastitim izričajem. Ne mogu reći da nebrojeno puta, ali nekoliko puta sam sebe uhvatio isto u tome da je nesvjesno neka ideja, dio ideje, dio nečije pjesničke slike ušao u moje. Ali to je, ja mislim, zanemarivo prema onom bogatstvu koje drugi glasovi koji prolaze kroz nas, kroz naš filter koji imamo, i onda jednostavno se vraćaju kao naša neka posebnost. Zapravo mi damo svoj začin svemu onome što u nama kipi, a kipe i glasovi drugih pjesnika, nama svi to uzora neki koje smo imali i koje uvijek imamo. Ili se u tom trenutku kada osjetite, znači, glas drugoga koji je ušao u vašu poeziju, jer se osjetite obveznim označiti to kao citat, pitanje autorskih prava, jer danas se puno polaže na takve stvari, vanje sa tržišta rasprava, ili vas to nervira? Ne, to očistim, jer to je, znači, ne direktno u knjigu, to kad se uhvatim je ipak u nekom od onih čitanja, prije nego što pjesma ide u tisak, ide u časopis, sam to izbacim, pa nema razloga za nekim citatom. Ali opet je moguće da sigurno je negdje nešto zaostalo što ni ja ne mogu prepoznati, a negdje je neki odjek nečega što je neki pisac rekao, a meni se to zakoprcalo, preoblikovalo i naoko originalno, a zapravo je nije plagijat, ali je kopija nečega što je već rečeno. Inače, ovo šuškanje i šaftanje što se čuje, to su naše drage gošće iz Švicarske, Ester i Kristijana. Ja? Pozdravljamo ih i njihova domaćica, morat ćete mi ime ponoviti, Jasna, koja im prevodi, znači, u grubo ono što se ovdje događa. Tanja, tvoje razmišljanje. Pokušati ukratko to. Jednostavno, sporno se pričati o originalnosti, koliko mi imamo prostora za originalnost. Ako krenemo od toga da postoji nešto što je, ne znam, kao neko zaumno opšte dobro ili nešto do čega svi pjesnici dolaze sa svojom unutarnjom intuicijom. I logično da se sve vrti uvijek oko nekoliko istih tema, isto tako je logično da mi prodremo tom svojom intuicijom do sličnih stvari, možda sličnih rješenja, ideja. Mislim, ja sam se upadla kad sam čitala sad baš tvoju originalnu knjigu, barem 10 mjesta gdje sam možda slično razmišljala ili napisala negdje ili... Znači, ja u mali prostor te originalnosti, ne mislim da ne postoji. Mislim da je sveden kao na neku nijansu i mislim da to u suštini nije ni loše, zapravo je dobro. Sama poezija, umjetnost, sve to neka vrsta opšteg dobra. Spodno što je gotovo autorstvo, mislim da je autor kao neki protok, ne znam, kao kabel, to taj što sprovodi struju ili nekakvi životinjice s pipcima. Neko koji je razvio jako unutarnju intuiciju da može da upija izvjesna saznanja o životu, o
stvarima opštim koje se tiču svijet nas, smislu, tugama, ljepotama, radosti. Znači, ja to sve protumačila kao neku vrstu, pored naravno mnogo čitanja, jednog dijela talenta, kao neku vrstu nečega što dubite, danjite, oblikujete i što više negdje protiče voda ili dubite neku posudu, ona dobija nekakav svoj sopstveni oblik. E, mislim da je ista stvar i sa ovom slučaju piscem, pjesnikom, da on vremenom sve više razvija u sebi te svoje kanale i u njima se ovaj, na neki način to opšte neko znanje ili iskustvo prevodi u taj intimni glas, ali kažem, uvijek je u doticaju s tim nekim opštim znanjem. Znači, to zavisi opet od njegovog obrazovanja i ličnosti i karaktera. Naravno, dobit će te boje će se utisnuti. I tu svi mi prepoznajemo neke svoje sličnije pjesnike ili manje slične. Neko ko ima sličnu unutrašnjost kao mi, sličnu intuiciju, slične osjećaje, senzibilitet u stvari na sve riječ. Zapravo smo nešto slično imali Medulinu nedavno prezentiranje mape Renata Percana. Profesor Polić je ovdje. On se ne libi govoriti o Percanu kao o geniju, ali svejedno ono što me naročito fasciniralo je njihova suradnja. Znači, suradnja koja pokazuje kako umjetnik mijenja umjetnika i kako ga čini zapravo boljim, kako se međusobno čine boljim i kako se međusobno otkrivaju. Profesor Polić, kako su vaša razmišljanja na tu temu međusobnog utjecaja? Znači, o likovnosti govorimo sada. Jednostavno, kad biste odbacili sve što ste preuzeli od drugih, jedno da bi vam nešto ostalo. Ovo sa, da kažem, zaštitom nekakvih prava na ono što smo napravili, to je, nije možda američki izum, ali oni u tome onako pretjeruju preko svake mjere, iza čega stoji na kraju krajeva potreba da se na tome zaradi. Ali, svuda, u književnosti, u filozofiji, u likovnoj umjetnosti, svuda zapravo sve se događa u razgovoru s živućim, sa suvremenicima i s onima koji su već bili prije nas i u tom dijalogu mi zapravo nešto ostvarimo. E sad, pitanje originalnosti i citata. Ako preuzimam nešto doslovce od nekoga, da kako da ću staviti to kao citat? Ali ako to prepričavam vlastitim riječima, onda je to zapravo moje, iako ja to dijelim s nekim, u krajnjoj liniji, evo samo jedan primjer. Kad je Fichte objavio svoju knjigu, svi su mislili da je to Kantova knjiga, jer je Kant najavio novu knjigu, a Fichte je tako pisao da je onim i sadržajno i u formi Kantovoj, da su svi bili uvjereni da je to Kant. I kada se, a bila je objavljena anonimno. I onda kada se otkrilo da to zapravo nije Kant, Fichte je preko noći postao slavan. Što to govori? Neko bi mogao reći, pa on je zapravo samo onda nastavio pisati ono što je Kant već započeo. Pa je, na neki način. Ali on je to rekao opet svojim riječima i na takav način da je to dosegao jednu sasvim drugu razinu. Tako kad ste već spomenuli ovu mapu, recimo, ja sam rekao i zadnji puta, ništa u njoj nema što Renato Percan nije nacrtao ili naslikao. A opet je sve novo. Je, upravo tako. Ali s druge strane, to, da vi pretražite od podruma do tavana na njegovu kuću, to u njoj nećete naći. To ćete naći kod mene. Dakle, ja sam napravio jednu sintezu na jedan svoj način. Ja ne mogu reći da je to moje, jer to je i njegovo, s druge strane i on sam zaključio da ne može reći da je to njegovo kad je to i moje. Pa smo je to supotpisali, to je naše. Odlično, hvala. Pipe, vi ste htjeli nešto reći? Ja bi svojim skromnošću ne bi se htio poistovjetiti s njima, s ovim prethodnicima, oni su dalje od mene, ali bi se nadovezao na ovo pa bi rekao, gledajte, svi smo mi od nekoga nešto naučili, čak i govorili. Svi smo mi od nekoga slušali, naučili misliti, razmišljati kako smo se stvarali. Da smo ostali nepismeni i da nas ne bi bili pjesnici. Prema tome mi smo morali pročitati dosta toga. Mi ne smišljamo ništa kad spominjemo ljubav, jer su je svi spominjali. To nije plagijat.
kad spominjamo majku, kad spominjamo život, to nisu plagijati. To je dio nas. To je ono što je u nama. Dalje, recimo Dante, od koga je on učio sebe u sebi, ali od nekoga vjerojatno je. Jer prvo trebamo stvoriti stil. Taj stil, jako bismo bili rijetki kad bismo tvrdili da je taj stil nama. Mi smo ga negdje prihvatili. Mi smo prihvatili način izražavanja. Prema tome, apsolutno bi se složio sa prethodnim kolegama da bez toga što smo učili, što smo čitali, što smo slušali, mi danas ne bi bili to što jesu. Dobro, jer čini se da se svi slažu da međusobno jedni druge oblikujemo, a sad ćete nam vi reći ne. koji su glasovi kojima dajete obol zapravo u ovoj poemi? Pretpostavljam nisu samo iz područja pjesništva, nego i da, iz područja znanosti. Da, taj problem kod mene, što se kod mene miješa i taj znanstveni jezik i pjesnički književni jezik, i na neki način sam ja ovdje testirao zapravo taj sukob ili bolje rečeno paralelizam njihov, što ćemo kasnije vidjeti još baš u nekim stihovima. Međutim, gledajte, ja sam peripatetičan. Dakle, ja ne volim sjediti za kompjuterom i pisati. Ja volim biti u prirodi, šetat, razmišljat, meditirat, biti transcendenta kako god hoćete i onda to što vidim ispred sebe pokušat pretvoriti u neku svoju priču. A ta priča se upravo vidi ovdje najljepše. Kad vidite ovu sliku, onda ona asocira na neke stvari koje su naravno erotika, ali na kraju, kad dođemo na kraju knjige, vidit ćemo da je u pitanju, sasvim lijepo se vide u pitanju zemlja. Dakle, ovi mravinjaci, ja sam ih tu u ovom našem dvoru, svaki dan gledao i smišljao kako ću se osvetiti književnoj kritici. Ali dokle ta asocijativnost može ići, evo samo jedan detalj, gledajte, ovo sve što smo govorili. Ima jedan stih, ovaj prvi stih s kojim ću sada početi, kaže: danas ću i ja moliti za prostrt sporu za ljude. Pazite, sporu za ljude. Prije par dana je bio ovdje s nama još jedan kolega, književnik Đurović Marović, koji je trebao večeras ovdje sjediti s nama zajedno, pa se razbolio i morao otići u Zagreb. Kad je on vidio upravo ovaj stih, on mene pita: a dobro Igore, pa zar to nije greška? Zar to nije stol? Danas ću ja moliti za prostor, stol za ljude. Ali ja sam rekao, ne, upravo u tom je što. Dakle, vidite, to jedno slovo kad vi zamijenite. Ovaj stih je možda stotinu puta repliciran i recikliran. Ali sa promjenom jednog slova, ja sam dobio pravo na njega. To je ta priča o tom autorstvu i tim asocijativnostima, jer mi ne možemo, naravno, ne možemo nikad izbjeći svu književnost koja se prije nas dogodila, a niti oni koji će doći poslije nas to neće uslušati. Ja ću vam sad nastaviti. Danas ću ja moliti za prostor, spol za ljude, moliti za prirodu kiše koja će na seoskom trgu biti običan protok vode. Danas ću i ja moliti za oblak, daždjeti može bez posljedica, za zemlju crvenih ožiljaka, samo sensualno crno, otvoreno kao jabuka, klavijaturno, kako dolikuje bolesti vjetra. Danas ću ja moliti za milost opažaja, jer osjećam sve će potrajati, vode će svahnuti, vrelo stajati, otvoreno za javnost, ali mrtvo u sjeni galerijske svjetiljke. Zemljo, suha, širit ćemo naše granice, mogućnosti shvaćanja ti i ja, proklijala znamenitost,
i vještačka slova, širit ćemo stvari objektivne, da nas otkucajne zatekne nespremne kad dođe vrijeme grožđa, masline, kad u branju ostanu za ruke djevojke. Nemoj da te drže budnicom. Mnogi su strijele završile prazno. Reci moja srmokosa, što bi učinila sarinim bojama, što s pučinom da su širi albatrosi? Djelić kopna bio bi dovoljan za svu prašinu svijeta i u zaborav bi otišao pokušaj bratstva ptica. Ljepota je suvišna u redovima gladnih kruha, tako i sam zanovjetam svoje trajnosti, misleći kako ćeš drijepci na starom gumnu površiti slavnate zvijezdice, iščekujući nebeske konjušare. Na pomolu su klasna zrna, što može prijeći u histeriju kasa i bit će se protegnuti do bijelih ristova. Neopravdano je siliti ždrijebe na razum i smijati se krotkosti žita. Trajanje ljeta ispravlja tupu zakonitost zime, zato se može više očekivati od ukriženih udova. Sutra ćemo ploviti zajedno, kao stišani radi na prvoj crti bojišnice, pomičući neprekidno granice prema naprijed, poput filmskog festivala na velikom ekranu, tva će gledanost rasti i mi više nećemo biti stranci na kositrenim otocima. Ta ekspanzija, ekstenzija, kako hoćeš, ta širenja o kojima je ovdje riječ, u koja su pjetlju ugurali svoje jave i nisu obična. Poput su prostrane sobe u limun žutoj i hodnika kojima putuju mravi, zavlače se vlati džumbira. Otvorenost, negdje u mekoj stjerini ili u crvenu mesu, umjetnik je s kistom u ruci. Pred vratima nenasilja, konceptualni kiklop za posjećenost, koja mora biti velika da bi se zadovoljila strast ulaznica. No kamo je nestao slika? Nije li to smrt umjetnika? Prošle su bestilne kolone onih što na vratima ne ostavljaju ništa izim pritisaka na kućno zvono, kao da nema straha od nacija i rasa, zatvorenost miruje i čeka, svoje žrtve će tek raspoloviti kad u nju uđe vrijeme pokrisara. Kad te obuzima, ona ti nagoni crvenilo u lice, plak se čuje u tabanima, gdje najtvrđe je. Kad te obuzima, zatvorenost je otvorenost halapljiva, nezaštitna crna udovica s otrovom na rubu revera. Sad mi se čini kako su nepoznati svjetovi zapravo poznata lica. Napisao sam ti spjev u dvije noći, nepodnošljivo jetko, bez zastajkivanja. Nisi ni znala da širina može biti tako kratka, jer tvoja je noćna košulja, trajna produkcija čovječanstva. Sad smo došli do samog kraja, kad otvor u zatvor prelazi i sloboda se počinje ponovno zidati. Sad smo došli do kraja, kad se ništa ne odlučuje na brzinu, jer kraj je još daleko i ponavlja se sa svakim zrnom soli u noćnim satima. Živiš od krotkih sitnica i polusvjetla dana, nagasi, otvorena za razgovor snažnih umova, ali to te ne oslobađa krivice za sva moja dugovanja, mozak širenja. Igore, vi govorite o širenjima. Mene zanimaju dužine, zapravo. Koliko je važno da poezija, ali i proza isto tako, imaju određenu dužinu trajanja. Ovo je najduža poema, ovo je možda jedina poema koju ste napisali. Da, ne, nije. Nije, ali je ovo treća. Treća, ali je najduža. Ne. Koliko smo kao čitatelji
i kao konzumenti suvremene kulture prisiljeni prihvatiti da roman mora imati određeni broj stranica, da poema mora imati određeni broj stranica, da književna druženja moraju trajati 50 minuta, o tome smo razgovarali prije, a ne duže. Na koji način smo stisnuti vremenom u proizvodnji književnosti, a onda i u recepciji? I koliko nas to zapravo guši kao stvaratelje? Odnosno, kako to izbjeći? Pa mislim, ja osobno je stvar vrlo individualna, da ovisi od autora do autora i naravno o sposobnosti. Nismo svi na istim razinama, nismo svi na istim područjima zanimanja. Dakle, sasvim je normalno kod mene da ja, s obzirom na ovaj moj znanstveni opus kojim se bavim, tendiram k tome da ugrađujem njegov dio, da ga akceptiram kao određenu fotku u mojoj poeziji, što je možda i prepoznatljivo, mislim, to od prvog dana govorim da je dobro prepoznatljivo. Zato mi se čini da isključivo autori bi trebali biti odgovorni za tako što. Zanima me i ovo što ste rekli, znači i sporost umjetničkog rada je važna. Da rad nastaje kroz određeni period, vi govorite o peripatetičkom pristupu, dakle, znači šetnji, ali isto tako slabo koristite računalo, uglavnom pišete na makini. Da, ovdje kad se mi šećemo po korti, onda se samo čuje tip, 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 kad se pasapoli Igorove kućice, jer piše na makini. Da, meni je to izazov, svojostni izazov, i ja se nadam da da ta makina da će izdržati još dugo. ako ništa drugo, promijenit ćemo vrce, pa koliko izdrži. Dobro, ja mislim da, gledajte, ja za sebe znam, točno znam, a ako sam ja napisao u kratkom, jednom vrlo kratkom vremenskom razdoblju, jednu pjesmu, jednu poemu ili ne znam nešto veće, od tog književnog žanra. Ako nisam promijenio ni jedno slovo, ili bukvalno rečeno jednu rečenicu, onda znam da sam uspio. Ja potom znam da sam uspio. Eto. To je dakle, to ono vezano sa onim mojim početkom, kad sam rekao da jednostavno ja ne mogu pisati tako ako nisam u tom trenutku spreman da pisam. Dakle, ja se mogu mučiti, ako počnem pisati, mogu se mučiti, ali pisanje je ipak, ja mislim, ono što iz nas izlazi kao rijeka, to je dosta metafora za to čemu govorimo, je rijeka koja zapravo nosi. Ako vi u pjesmi ne osjetite tu rijeku koja nosi, onda je to vrlo sumnjivo za uspjeh. Ako ima još kojih pitanja ili observacija ili komentara? Evo, možda da ostavio samo jedan kratki zadnji pasus, možda da njega pročitamo, pa onda eventualno da... Može, znači završno čitanje. Završno čitanje. Mislili smo, život je, pa smo odlučili brati zelenko romač, a zapravo ljeto se širilo u zemlju gutača vatre, crnu gandu, rastvorenu kao mirne vode tane, kad gutaju svoje kamenčiće. Nismo razumjeli koncentrične valove. Što sve crno nije prešlo raširenost, pantere u danonoćnost, djeca u izgladnjenost, crno more u bjelokost, noir u staro meso imperiju, crnkinje trče sa maraton. Sad već osjećam, među nama disk je pao daleko u polje zime, polako se ulačiš u sebe, u svoje uvojke. Neka te ne brinu ptice, što su prikovane za stijene, krenule leteti. To što razara opsjeda ornitološki svijet, nije Ahilej još ruško pjesnik u smrti Hilade. Ni ovan udaran nije, već šumska ciklama, dar trenutka, kad se otvore vrata željezne peći,
a ljubičan zapuh krene mrežnici oka. Put do žene vodi sušnoj zemlji. Braćevi čuvaju tajnu, zlato je negdje u dubinama jezera, Eldorado i krštenik. Nije dobro dirati ga. Jesam li to ubio gazelu? Ili je baš ona od svih prirodnih jednakosti odabrala smrt antilope? Znam da je doživljaj grlica to što mi nudiš iz ruku ljevača, no zar se za slobodu ptica uvijek negdje ne ugradi žar? Naprosto, volio bih da čeznem, ali kako umjeti? Kad ti kažem da se artički gled ne topi, već raste razina mora, mislim na postavka puta, mislim na mlade ljame kordiljera, na putove do gradova koji to još nisu, mislim na izjelice sumera. Ne znam kako stići tamo gdje pleme Joruba lovi glavove, ali sam upoznao pjesnika koji ne piše pjesme. Upoznao sam vino koje nije ni mudrac ni cinik. Paralelizam očito nije naše vrijeme. Bacamo proso po sesti, činimo sve kako bismo privukli vojske na zuj komarca, a potom u krivom smjeru poslali kolone. Kad ćeš to onda začeti sa mnom, bludi hispanskih ravnica, gladi more uza? Raširi se u maticu rijeke, istupi iz svojih krljušti svjetlucavi šarane. Zemunice su prekrivene busenima. Dok osmišljam ponoć, asocijacija vinograda, kao da bi umah pobrala grožđe u njemu mirnu, gdje nikad mira nema, koji proteže u dužinu šir za mjesto ulaska. Drače naše tamo su. O pjesmo, reci, što je to ravnoteža, a što sinteza između tebe i ulaska kupača u modro more? Kao u igri sata i računa, gledam kako rupicom mravinjaka izlaze bijele, ulaze crne minute u zlatan brojčani. Posljednji stihovi. Nije isto pisati rukom u slobodi i u stezi. Nije isto pisati u kani i pisati po kananu. Tamo je zemlja i jedno i drugo. Ali nisu to pjesak i prašina u očima. Hvala. Čuli smo premijerno u Ližnjanu poemu Širenja Igora Šipića, pročitali smo je cijelu. Nastala je u Ližnjanu prošle godine. Imali još nekih pitanja, komentara? Ideja je da se sada malo podružimo Vanju Vrtut, ko želi može ostati, bit će malo i vina. Inače, Igorove knjige, znanstvene knjige, nalaze se ovdje na malom stoliću. Impresivna karta leopardi. Igore, samo dvije riječi o čemu se zapravo radi. Karta leopardi je vrhunac slovenske historiografije, to je zapravo moja doktorska disertacija na kojoj sam ja radio a dobrih 8 godina. Naime, ja, kad sam bio u Loretu, pronašao sam jednu kartu srednjovjekovnu iz 16. stoljeća zapravo. I ja sam je uspio rekonstruirati jedan vrlo svoj metodičan, metodologijom sasvim ovaj specifičan način, tako da su rezultati koji su objavljeni, originalni rezultati, o kojima do sad nikad u hrvatskoj historiografiji nije bilo riječi. Recenziju za tu knjigu napisao je akademik Franjo Šanjek, profesor sa Bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, dakle to profesor crkvene povijesti i također profesor na Sorbonu u Parizu. Evo, dakle, to je jedna temeljita geografska analiza koja pokazuje zapravo
kako ta vrtska legenda koja figurira kao onaj prenos, ako se sjećate, prenos Svete kuće iz Nazareta preko Ilirika, odnosno Trsata u Loreto, ja sam pokazao kako ona zapravo nije nikakav mit, nego ona zapravo ona funkcionira, ona doista funkcionira u prostoru. Evo, to je ono najblaže rečeno, najsumatnije. Hvala vam svima. Tanja, možda da najavimo sutrašnje druženje koje započinje isto u 19 sati. Tanja Stupar Trifunović, naša gošća, nastupit će prvi puta samostalno u Hrvatskoj, sutra u Ližnjavi, tako Tanja? Yes. Tako je. Tanja nam dolazi iz Banja Luke i vjerujem da je raduje da ćemo se družiti sutra. Naravno, jer sad nemam puno što da, nemam što da dopunim, samo želim da vas pozovem da budemo sutra opet zajedno. Još jednom hvala svima vama i hvala domaćinima, zaista su sjajni, kao i ovo mjesto. Vidimo se sutra, prijatno. Hvala svima i družite.